Čestitam svim građankama i građanima 30. travnja, dan Međimurske županije kojeg obilježavamo u slavu na naše velikane, na Zrinske i Frankopane. Diplomirani ekonomist Ivan Sokać dugi niz godina djeluje na području umjetnosti koji je poklonio srce, te svojim stvaralaštvom, mahom, poezijom njeguje spomen na svoje međimurske polje. Dane djetinjstva provodio je uz baku i djeda u Kraškovcu, odakle je ponio, kako sam kaže, najljepše uspomene. Danas trag o svojim korijenima ostavlja u pisanim djelima, te na najljepši način predstavlja Međimurje u inozemstvu.